Google Docsu napravili smo naš CRM. Ovako izgleda naš predložak za svakog klijenta. Pojavio nam se novi klijent, pametna rješenja DOO, koji želimo evidentirati u naš sustav. U ovom videu objašnjavamo kako se takve operacije mogu ubrzati korištenjem aplikacije Tasks. U aplikaciji Tasks imamo jedan popis koji smo nazvali predlošci. U tom popisu postoji kartica Novi klijent. Što će se dogoditi ako kliknemo na ovaj link? Docs nam nudi mogućnost stvaranja novog dokumenta na temelju predložka predložak klijent. Kliknimo na Izradi kopiju i sad možemo upisati podatke našeg novog klijenta u ovaj dokument. Kako smo došli do ovoga? Najprije obrišimo ovaj URL i vratimo se na naš predložak. Kopirajmo URL predloška i ubacimo ga u karticu u aplikaciji Tasks. Izvršimo promjenu URL-a tako da dio od edit pa nadalje zamijenimo s copy. Sad provjerimo da li ovaj link radi kako smo pretpostavili. Želite li još ovakvih trikova? Pretplatite se, lajkajte ili nam pišite.